Ja nisam prije rata osjetio nikakve probleme. To je moj problem. Nisam nikad osjetio tu nekakvu mržnju. Mislim da je puno kvalitetnije i zrelije, mada to Zapad bolje zna i od vas i od mene, što se dogodilo i zašto se to dogodilo i tko je glavni krivac svemu tome. Ali hoću da kažem da je to posljedica prema onome što sam ja iz tiska sabrao do sad, da je glavni kolovođa sve te nesreće bila Velika Britanija ili Engleska. Dovoljno vam reći koliko nas Englezi vole. Englezi napisaše za Hrvate nakon osvajanja 3. mjesta na svjetskom nogometnom prvenstvu u Francuskoj. Radilo se o obračunu s najogavnijim malim narodom u Evropi. Dovoljno vam je to reći. Što o nama misle, kako nas vole i kako su nas spremali sve te zamke. U ratu je bilo, bar meni, smrt mi je bila samo riječ. Znači, nije mi bilo strah smrti, jer zato što je svaki dan bila prisutna. Znači, svaki dan čujem poginuo, ubijen, pobjegao, ranjen. Znači, pak to je trajalo 4 godine, tako da prva godina je bila, malo druga, treća, a na kraju ti je bilo sve jedno. Mislim, postao sam ravnodušan, tako da valjda se čovjek navikne. Ja sam 1992. godine vidio da su ugrožena moja djeca, da je ugrožena moja žena, da je ugrožena moja porodica, da je ugrožen moj grad, da je ugrožena na kraju krajeva moja zemlja. Očito, kad je rat počeo, svi su znali zašto se bore. Nitko nije onda rekao ja se ne borim ni za svoj, ne znam, neko me kao poslao prije. Svako je znao da se bori za svoj entitet. Početak rata sa Hrvatima je u stvari počeo sa jednim jutarnjim vijestima gdje se rekao muslimani izbacite bijele zastave, predajte se i tako dalje. Ja kad sam čula njen glas, meni je taj njen glas koji sam tad čula, te moje prijateljice s kojom sam zajedno ljetovala i tako dalje, jer meni je to teže nego sve granate što sam preživjela 1993. Ako mi vjerujete. Još uvijek sam povrijeđena, znate, i nekako razočarana, nekako se stidim u ime nje, iskreno. Mi nismo krivi ni zašto, oni su na nas napali. Ja ne znam, pazili se ko braća. Sutra dan, topovi, puška, mitaljezi. Ja sam bio svjedok za to. Ja nisam vjerovao da će tako biti od moje susjeda. To nema, to izgori. Otkud, kad su to oni spremili? Točno na 13.6. Sveti Anto u 7:30 ujutru. Na Svetog Antu, na naš najviši svetac. Tako da su nas. To nema, imali su sve spremno. Sve. Pošto je došlo do etničkog čišćenja Novog Travnika, te tako izmiješane sredine, prvo je to pročišćeno sve i onda su neprijatelji postali ti susjedi s jedne strane i s druge strane. Iz jednog dijela grada bili su neprijatelji ovim iz drugog dijela grada i to se znalo. Normalno da mi je bio više neprijatelj onaj ko baca granatu, ko gađa granatama, taj moj dio grada, ko gađa moju zgradu. To je bilo logično da čovjek izgradi takve stavove, jer to više onaj što je uzame, on se predstavlja kao branitelj, kao on mi ne čini ništa, on puca na onog na suprotnoj strani. Ja sam bio sa njima, naš kakvi prijatelj. Stvari, mene nisu oni ni dirali, mene su oni muđahedini, oni drugi, što me ne znaju. Oni su mene. Ja da sam imao oružje, ja se ne bi dao. 100% ne. Sam imao, moraš stać, moraš bježati.
Pa čuj, ja sam Hrvat, nemam ja tu šta birat. Svako ima svoj ponos, razumiješ. Ideš tamo di u svoje pleme, ali te ne di pripadaš. Tu si gotovo. I što bi tako vjerovatno da sam bio Srbin u musliman, bio bi u srpskoj vojsci ili u muslimanskoj. To je tako. To je tako vrijeme bilo da si ali te ne tako moraju razmišljati. Ti stoji i tako radiš. Ne možeš ti sad odstupati od nečega, Znači, bio si, to si pleme, u tom si plemenu i gotovo. Pa da. I onda ta jednostavno loša situacija napravi loše ljude. Ljudi se bore da ne znaju zašto. Euforija je krenula, idemo pa šta bude. Ali dosta Hrvata istuze i otišlo upravo da ne bi ratovali. To se je vjerovatno dešavalo u nekim drugim gradovima, Kiseljaku, Kaknju i tako. Kod nas u Tuzli nije bio izražen rat između Hrvata i muslimana. Je li to hipnoza masovna bila? Je li to bilo nešto što su nam drugi čitavo vrijeme pričali da je to jedino ispravno? Da nema ništa ispravnije nego to, da mi moramo da razmišljamo da smo mi te nacionalnosti i da smo mi najpametniji, da smo mi najljepši, da smo mi najčistiji, da smo mi sve naj. Ne znam, to je ta bila... Ja mislim da je to bilo baš masovna hipnoza. Nisam ja tu nikakvu mržnju osjećao, razumiješ? A kako možeš mržnju sad ratuješ protiv onog, sad protiv onog, ne znaš više, samo što sam protiv sebe još nisi počeo ratovati. To što živim u banana state ne znači da sam glup i da sam straight. To što živim u šupku svijeta ne znači da sam manje vrijedan. Ja samo mogu reći, pa eto, pa ja nemam nikakvih predrasuda o Hrvatima, ja ih prilično dobro poznajem i skroz su mi dragi i nisu mi nikad ništa loše učinili. I onda se sastanem i kažem, pa stani malo, pa jesu me granatirali, pa eto, do duše pucali su snajperom na mene. Pa znate, pa bilo je pokušaja silovanja u mojoj nekoj bližoj rodbini, ali i opet ja nekako preko svega toga pređem. Kako, ne znam. Zato što, vjerovatno tako što mislim da to nisu radili Hrvati, nego neki pojedinac koji bi to uradio i tako da mu se pružila prilika. Došao je rat, pružila mu se prilika da uradi nešto i on je to uradio, mislim, Bošnjaci, nažalost, kažem opet, jako puno potenciraju svoje, kako bi rekao, svoju vjeru jednostavno, svoje običaje, svoje to sve što njihova vjera njima nalaže i previše potenciraju svoj identitet. Njija je množina sad iz drugih država došla, imaju po 4 žene, po 8 djece, 7, 9, po 3, po 12. Tu da više nema, oni se množe. Vama je to jasno. Šta to znači da ih samo ima više. I oni su nas sada Hrvate otpisali. Mi za nje, evo ja slušam televiziju. Mi više za nja nismo važni. To je sram. Mi i Srbi. Zbog te malobrojnosti hrvatskog naroda. Mislim da kod njih postoji jedan osjećaj ugroženosti zbog toga. Naravno da je ljudima prirodno da u Bosni onih koji ima više, imaju više vlasti nego oni kojih ima manje. I kad kažem prirodno, to je negdje genetski. To je otprilike, mi smo navikli da je to u redu, da je to tako. Jer odgajamo djecu tako da one koje je jači će udarati onoga koje je manji. Mi ćemo isto tako napraviti napor pa ćemo reći da to nije u redu, ali bazično ćemo priznati da je takav poredak stvari. I dokle god mi to tako priznajemo, ti modeli će opstajati. Političari su uvjerili ogroman broj hrvatskog stanovništva da će ovakvom politikom, ovakvim uređenjem u državi Bosni i Hercegovini nestati, da će postati nacionalna manjina i tako dalje. Ja mislim da ne treba da se boje zato da nas koji mislimo drugačije u drugim narodima ima dovoljno
da govorimo o tome, da se borimo da tako ne bude. Jer naprosto nestankom bilo kojeg naroda u ovoj zemlji ili dovođenjem bilo kojeg naroda na nivo nacionalne manjine nema Bosne i Hercegovine. To nije ova Bosna i Hercegovina. Ja je ne želim. A sad, kao ovi sadašnji muslimani, oni jesu domicilni, oni jesu stanovnici Bosne i Hercegovine, ali taj islam, a pogotovo što sada, poslije rata, muslimani gledaju da budu i veći muslimani od Arapa, od arapskog svijeta, od ne znam nija. Pa recimo, bilo je nezamislivo prije rata da djevojke tako nose ovu odjeću, zarove i ovo ono. Sad nekako kao da se tjera nekakav kapric. Evo, ja sam pripadnik islama, ja ti hodam po ovoj Bosni, pa si ti puši. Ja sam sad sva u crnom, imam onu feređu. Jednostavno žena muslimanka nosi šal na glavi, između ostalog, da na taj način i sebi, a i drugima oko sebe da do znanja da je ona svoj život posvetila Bogu. I to podrazumijeva da će ona da živi, znači, u neku ruku slično kao časne sestre kod katolika. Ja nisam vjernik u tom smislu riječi. Ja ne prakticiram vjeru. Mada dijelim onu tezu da zapravo nema čovjeka koji ne vjeruje. Generalno. Baviti se umjetnošću, a ja se bavim umjetnošću, nemoguće je, a ne vjerovati. U šta ja vjerujem i kako vjerujem, to su sad druge stvari. Pa na kraju krajeva i islamska sveta knjiga Kur'an kaže nema posrednika. Niko ne zna da li ja vjerujem ili ne vjerujem, osim Boga. Allah, kako hoćete. Bogu je svejedno gdje mu se čovjek moli. Bogu ne trebaju ti objekti. Ali ja mislim da je tu dosta kaprica. Ako se počne na jednom mjestu džamija, odmah je na drugom mjestu crkva ili obrnuto. Ovi su počeli crkvu, daj, skupljaj iz islamskog svijeta, nađi novac, kako god moramo i mi postaviti džamiju. Još jedan postotak ljudi Hrvata koji vjerovatno će reći, ne znam, njih treba sve pobiti, iskorijeniti. Jedan će reći da postotak ljudi, čak mislim da je to i većinski dio, koji će reći da Mostar može opstati ovakav kakav jeste podijeljen. On je fizički kao nešto podijeljen. On se čak i administrativno u politici zadnje vrijeme ujedinio. Sigurno poznajem prave Hercegovce koji ni pod razno neće otići popiti piće na istočnu stranu jer mu to apsolutno u životu ne treba. Što pokazuju rezultati ankete informativne agencije Sjedinjenih Američkih Država o žrtvama rata u Bosni i Hercegovini? Hrvati najugroženiji i najtolerantniji. Rezultati istraživanja istodobno su opovrgli na zapad već gotovo udomaćenu i upornu širenu tezu kako su bosanski Hrvati netolerantni, gotovo skloni rasizmu i fašizmu. To će vama sve da vi vidite o čemu se radi. Najveći problem je ta mržnja, to je stvar trendba. Niko to, jer dosta ljudi izblefa se kao eto ja mrzim ovo ono i onda poslije ga vidim sjedi s čovjekom u stvari koji kao trebao bi mrziti. Znači nije to tu. Znači to je ipak po mene nekakav trend, kao eto mi smo sad, mi se mrzimo i eto, ali što se mrzimo? Nema opcija, ne bi trebalo. Dakle, onaj vic koja razlika između malog i velikog Hrvata. Mali Hrvat je, dakle, kršten kao mali, a veliki kao veliki, jel se išao krstiti. I ono što dijete iziđe iz mješovitog braka, ne znam, mutant, baš smijesno. Jer, znaš kako ti to ide priča, znaš, kao furamo se, kao mi muslimani smo u biti kao najtolerantniji, znaš, to ona je priča. Bitno je da je čovjek, ja i sad kad odem u Bosnu, ima ljudi koji me poznaju i školski, i poznanika, i radni, pita kako si, gdje živiš, i ono, a ima koji te što kaže prijeko pogleda, evo ga došao ili nešto. Mislim, 100 ljudi i 100 čudi. Nemo reći ne valja ovaj, ne valja onaj koji svugdje. Mi se uvrijedimo kad oni imaju predrasude o nama, a mi se kao, znaš, a on se kao ne bi trebao uvrijediti kad oni tu je, mislim, veze se, rekao tu je. Još jedan poziv u rat, kao na zapad, kao da idemo na zapad. Stalno su bili optuživali, Hrvati su kao taj most.
Ja ni dan danas ne znam koga je srušio. Glavni kolovođa sve te nesreće je bila Velika Britanija, Engleska. Nije bilo lako nikome pružiti zaštitu. I koliko znam, nije mogao nikome pružiti zaštitu u tom smjeru. Mogao mu je pomoći ovako ekonomski, ne znam, namirnicama, ovim, onim, nekom sitnom uslugom. Ali da se smio neki civil postaviti pa kazati, nećeš sad otjerati mog susjeda. To nije bilo tih slučajeva. To se nije smjelo dešavati, nije moglo. Svako je morao čuvati svoju kožu. Oni ostali su gledali i šutjeli, bojeći se za sebe dok nije došao red na njih. Ali uvijek dođe red i na njih. Sjetimo se Njemačke i one priče o Jevrejima. Ja. Pa zamjeram, na primjer, svima zato što se ničeg ne sjećam u ratu. Što znam da se nema tu jednog krivca, ima i masu krivaca. Zamjeram zbog tolikih grobalja, na primjer, toliko mladih ljudi koji su nestali u ratu, toliko ljudi koji su ostali bogaljima. Zamjeram je zato što su dozvolili da glupost upravljanjima. To im zamjeram. Zato što su mi oduzeli jedan dio sjećanja. Što se ne sjećam onih najljepših godina od prvog osnovne pa do nekog 4. osnovne, kad sam se trebala sjećati čega sam se igrala. I jesam li se igrala, ne znam ni jesam li se igrala. To im zamjeram. Zamjeram u ime sebe i vjerujem da im većina djece koji su ratne, kojima je rat oduzeo to djetinjstvo zamjera zbog tih oduzetih lijepih sjećanja. I trauma. Dosta ljudi ima traume iz rata. Zbog toga im zamjeram i veliko im zamjeram. Neka sam pravo ljuta. Hrvatima, kako ću ja zamjerati Hrvatima, oni u Hrvatskoj. Nemam ja sa njima ništa. Ja ovdje imam rimokatolike. Imam samce kakvi Hrvati. Ja imam sestru u Hrvatskoj. Šta ću ja zavjerati Hrvatima? Neću ništa. Ili ja volim ljude. Šta sam ja mogu kome zamjerati? Razumiješ? Kad je izbio, rekli smo, sukob između muslimana i Hrvata. Šta sam ja mogu tu kome šta zamjerati? Apsolutno ti isto smo roboti bili, kaže ti ideš tu na liniju i gotovo, razumiješ? Ni tebe pita ko, ni ti trebaš koga šta pita, dati tu i tu i gotovo je, razumiješ? Ne mogu ja sad reći da sam ja nekog tad mrzio. Kako ja sad do juče bili zajedno i sad da ja nekog odmah mrzim sutradan. Kako to mislim? Ako ti s nekim, pa isto sad kako je rat stao, razumiješ? Znači sad trebam ja, što sam ja bio ratovo, sad ja trebam nekog mrziti tu. Poslije rata sad te mrzim cijeli život, neću više s tobom ništa ni da kontam, ni ti šta. Ali tako? Ja Hrvatima ili Srbima nisam nikad ništa zamjerao. Kao što ne mogu zamjerati ni svim Bošnjacima. Nisu Bošnjaci, Srbi i Hrvati napravili ovo, nego idioti u njihovim redovima, koje smo, nažalost, većine između nas dovele na vlast, vjerujući nekim slatkorječivim pričama. Nemam šta narodu zamjeriti. Moja žena je Hrvatica. Ako kažem Hrvatima, onda zamjeram i njoj. Kako da zamjerim djeci svojoj u kojima teče pola, ako ćemo tako govoriti, hrvatske krvi? Šta me ljuti? A ljuti me to što smo uništili najljepše godine života, što mi to niko ne može vratiti. To me jedino ljuti. A kad mi je sin poginuo, onda mi bilo najteže. Nisam nikad nikom zamjerala. Nisam zamjerala, zato što sam računala, svjesna sam toga. Ako je on poginuo, može poginuti ovo, to je linija. To je tako bilo da možda i toga nema, ko je na njega poslao taj metak. Nisam zamjerala nikad nikom. I uvijek i dan danas kažem da nije Bog da nikome bila, da nije niko poginuo. Sve su majke.
Djeca. A u ratu nas je Srbin primio u kuću. I mama mi je rekla da je čovjek u rata donio sve sastojke za kolača koje sam ja naprijed tražila. A Hrvati nam nisu davali hrani. Ne znam zašto. U stvari znam zašto. Zato što su mog tatu osuđivali koji je bio komunisti. I onda žena s 4 djece je kući bila bez hrane. I ja kažem hvala Bogu. Pa mi je to pomoglo da raštim neke stvari, a Bog zna kakva bi ja izašla. Vjerovatno bi ja mrzila nekog drugog bez razloga. Ja nemam ništa protiv Hrvata, Srba i Bošnjaka, nek se osjeća ko kako hoće, ali najviše me boli kad me strpaju u nešto i ne pitaju te. I kada je to osnovno obilježje čovjeka, trebaš pripadati kolektivu, pa tek onda imati sve neke individualne stvari. Šta mi možemo očekivati u gradu u kojem su i vrtići nacionalno podijeljeni? U kojem su osnovne škole nacionalno podijeljene, u kojem su srednje škole, fakulteti, sve je nacionalno podijeljeno. Dakle, mi školujemo buduće jurišnike. Jer ako se ti družiš sa Hrvatima, baš nećeš biti prihvaćen ni kod većine Hrvata, a nećeš biti naravno ni kod većine. I onda nemaš se ni s kim družiti, i to je baš problem. Ali eto, ja se nadam da ćemo mi mladi ljudi to uspjeti da riješimo. Hasta mañana libertad. Gdje sam ja, tu nisi ti. O lijepa, odraga, o slatka sloboda. Hasta mañana libertad. Za tebe ćemo živjeti. Aja, aja, aja. Ja kažem, zločin je zločin. Ma tko ga je učinio, on je zločinac. Ako mi počnemo dijeliti zločince, znaš, eto nezgodno je njega nazvati zločince, znaš, on je moj susjed, on je to radio u ime mog naroda, nema tu ni pravde, ni istine. Pa je. Ako mi mislimo da nismo krivi, onda ćemo uvijek misliti da smo u pravu. Ako priznamo sebi da je narod u kojem mi pripadamo radio greške i radio zločine, znači da ćemo jedan dan doći sebi. I kad to priznamo, mislim da bi moglo, ali kažem opet ne ni sutra, ni prekosutra, nego za nekih 30 godina da se uspostavi neko povjerenje. Možda i kad dio ljudi umre, koji su doživjeli to što su doživjeli. Naravno da sam ljut na svakog ko je ušao u rat i svako ko nije učinio bilo što da se spriječi rat, za mene je kriv. Sama ratna događanja su krivnje za sve i svako mora preuzeti dio svoje odgovornosti i raditi na toj svojoj krivnji da je otkloni. Jedna moja prijateljica, to mi je bila najbolja prijateljica od najranijeg djetinjstva. Ona se osjeća kao da je protjerana odavde, kao da su nju Bošnjaci muslimani protjerali. A ja nikad nisam bila svjesna toga i kad sam čula da se ona tako osjeća, to me je šokiralo. Pomislila sam, jao Bože, vidi kako protjerana. Jer ono što su nama pričali, to je, eto, osvojila je naša vojska, ta i ta sela, taj dio se zove Klis. Osvojila je vojska Klis. Pa okej, šta? Mislim, nama ovdje u gradu to ništa ne znači puno, ništa nam puno ne govori. Eto, super, oslobođena teritorija i to je sve. I ne pomisliš šta sve stoji iza te jedne rečenice, osvojila je naša vojska taj dio. I tek poslije par godina kad je ona došla i rekla mi da se ona osjeća da je protjerana odatle, ja sam se onda dobro zamislila. A lako je upravljati ljudima kad im stvoriš žrtvu. Pokažeš im žrtvu u naciji vlastitoj i onda je lako pravo manipulirati njima. Onda oni koji se izdvajaju ne žele ući u to stado su gori nego druga nacija jer su izdajnici. Nisu ni tamo, ni vamo. Mislim, svako zna šta je radio u ratu. I to bi nekako bilo fair prema sljedećim generacijama, da se greške ne ponavljale, da se priča o tome, da se upoznaju loše stvari. I to je glavni problem. Kad se govori o vlastitoj naciji, se govori pozitivno, kad se govori o tuđoj naciji, se govori negativno, pritom se ne popravljaju loše stvari u svojoj naciji.
Ne znam. To je to. I od toga polazim. Ako ja osjećam da sam čista, to što će neko reći za Bošnjake ili za Hrvate ili za Srbe da su ovakvi ili onakvi, ne. Polazim od toga da je svaki čovjek svijet za sebe. Jedan svemir, mali svemir. Onda ja tako sebe gledam i ne mogu preuzeti odgovornost tuđu na svoja pleća. Iako se nekada, htjeli mi to ne htjeli, plaća. Ali ja kao čovjek ne preuzimam odgovornost. Ja mogu odgovornost preuzeti samo za ono što ja činim, ali ne i za grupu kojoj pripadam. Ali ću možda platiti cijenu grupe, ali odgovornost ne mogu prihvatiti. Ratovi su uvijek takvi da se takve stvari dešavaju i da ljudi izgube ono ljudsko, pa urade tako grozne stvari kao što su Ahmići, ne znam, Buhino kuće, Križančevo selo. Samo što malo je Hrvate jako iritira što se puno govori o Ahmićima, a niko ne spominje Buhine kuće, ne znam, i tako te masakre koji su pretrpili hrvatski civili. Ja ne opravdavam, niti se može opravdati niti jedan masakr bilo gdje, ni na životinjama, kamoli na ljudima. Zločin svaki nije dobar, bilo s koje strane došao. A u tom momentu, recimo Grabovice ili nešto tako, ne mogu reći ali bilo je momenata kada čovjek jednostavno bude ravnodušan prema nekim takvim stvarima. Kao okej, tamo, okej, ovamo, kao 1-1. Pa ja samo sada govorim kako ljudi razmišljaju, kako sam ja, ne ja razmišljao, ja tad nisam mogao da razmišljam o tom. Ali tako se nametnulo. Tako su ljudi razmišljali da sam ja to prihvatio kao normalno. Da ovako grubo kažem, mene čak ni ne zanimaju ratni zločini koji su činili pojedinci. Naravno, u svim ratovima ima zločina koje čine pojedinci, ratovi su takvi. Čovjek dođe u takvu situaciju i radi stvari koje su zabranjene zakonodavstvima ili koje se nikako ne smiju raditi, koje društva osuđuju, ali to nije poanta naših ratova. Poanta naših ratova je da su se ratni zločini planirali, stimulirali, provodili, zataškavali organizirano i dakle isto tako organizirano se zamajavala od domaće do strane javnosti. To je ono što mene zanima. Znači, ko je počeo rat, šta je bilo ovo ono. I danas se kao veže veći pokolj ovo ono i sad opet kao postoje neki heroji. Ne možeš ti biti heroj ako si pobio, ne znam, 100 ljudi. Nije to. Jesi nekad u situaciji da se takvi ljudi veličaju, da pričaš s ljudima i da kažem... Da. Šta radiš? Pa šta ću? Šutim. Mislim, mogu samo doći u neki konflikt, očekivati, znači, kontrareakciju i mogu samo dobiti još jednog, ne mogu reći neprijatelja, nego neistomišljenika i problem, još jedan. Sigurno preko 3/4 društva, govorim o ljudima odraslima koji nešto znaju iz nedavne prošlosti, dakle neke stvari, ima dobar dio stvari koje neće reći u društvu nepoznatih. I naprosto koga se mi to bojimo, da li činimo dobro svojoj djeci time što to ne govorimo. U jednom Sisku u kojem je na desetke, ako ne i stotine civila ubijeno pod nerazjašnjenim okolnostima, nikad procesuirani i tako dalje, zar moraju ljudi skrivečki 10-15 godina nakon toga prilaziti obiteljima tih nekih žrtava i reći mi znamo šta se desilo i tako dalje, mi smo na vašoj strani i tako dalje. Kakvo je to društvo, kakva je to sredina onda ako mi smo svjesni da nešto možeš reći u kući, a nešto ne možeš reći drugdje, a eto sad smo u slobodnom društvu i nismo više u onom komunizmu gdje možeš ići u zatvor ako pričaš protiv Tita ili države. Jel? A sad smo slobodni, ali mi ćemo isto paziti šta pričamo. Pa kome onda štetiš, mislim? Pa štetiš sam sebi i svojoj državi, onda to je prosto.
tu se diže udar u glavu, posljednja slika, kriška ajvara i mrtav ja. Osmijeh tvoj, džemper se bijeli, tad sam se prepao tvoje ljepote. Glupo za hrabre je sebičan lijek, ulica, godište, koji si vijek. Srušio sam san, nije mi dobro, nije mi dobro. 94. u 2. mjesecu sam bio u Mostaru. Na heliodromu smo bili smješteni. I sad dolazi čovjek, tamo su bili smješteni između ostalog zatvorenici. Po onome što su bili, jesu zatvorenici. Sad ne kažemo okrivljenici, već zatvorenici. I to je par dana prije nego što će biti razmjena. Većinom su muslimani. I sad dođe jedan od njih meni i kaže, znate, za ovo do sada što ste, ja vam ne mogu ništa pokloniti i da mi muštiku. Da. Radi se o tome da sam ja tamo bio 10 mjeseci i u biti u principu kako vrijeme prolaze, ne znam, ja imam trolist, imam 10 godina gardijske brigade srebrnu medalju, imam medalju Bljesak, Oluja, ne znam, recimo, spomenicu, jel? Kako vrijeme prolazi, ja sve više veću vrijednost vidim ocjenu svoje ljudskosti preko ove muštikle koja mi stoji, to klinci znaju da ne smiju baciti ili nešto tako, nego kroz one oficijalne službene nagrade. Poslije sam čuo jednu priču i jedan od ljudi koji je bio sa mnom dole svoje vremeno je, nakon par godina je otišao u Njemačku kod sestre. I sjedne, naruči kavu i dođe čovjek i kaže, ti si bio tada i tada dole. I sad on unezvjeren, a znam ja zašto je on unezvjeren, a zna i on vjerojatno, da. I naravno, ustaje se i nije popio tu kao pobjegao je. Hoću reći, tisućama kilometara u svijetu, mislim, kako se desi susret i kako se ljudi zapamte, da. I nikad ne zna se šta je moguće na kojeg će čovjek naići. I uvijek, naravno, mora opravdavati svoja djela, jel? Čuvajte druge od sebe. Činite drugima dobro, jer će vam se to dobro vratiti. Zemlja još miriše krv, još je osjetimo. Još u zraku lebdi krv, mržnja, strah. Treba vremena da to prođe. Naravno da za Bošnjake u BiH bi moja bila poruka, naravno za one sve koji žele ići naprijed, ali to bi bila poruka i za sve ostale da ne koriste snagu brojnijeg. Neka se drže onoga što i vjera uči. Ne ono što im mudžahedini kažu da treba, nego što i vjera uči. Ne učini, ako ubiješ jednog čovjeka, pobio si cijeli svijet. Ili ono kršćanski, što je ono nije drago da se tebi učini, nemoj ni ti drugom učiniti. Ništa. Pa ne znam, mene ono najviše što boli, kažem, jesu groblje. I onda bih htjela pitat, ne znam, te neke ljude koji i dalje siju tu mržnju. Jer većina tih vladalaca koji su zaratovali je sišla s vlasti, ali su ostali njihovi nasljednici. Jel vrijedi to da se ponovi, pa da se puni parkovi leševima i ostale stvari? Jel vrijedi i jedna, ne znam, moć ili vlast jednog ljudskog života? Boli me što je sve ovo bilo, pravo. To me najviše boli, baš. Ono, sramota me nekako. Ispali smo posačuva. Ispali smo, glupi do bola, što bi rekao.
Što smo sve to sebi dozvolili. Sramota. Sram nas bilo, da. Što smo ovako napravili sami sebi. Što smo spalili 3 miliona knjiga. Koji je to... Bože sačuva. Eto, sve pameti naše koje imamo u Bosni, mi smo 3 miliona knjiga zapali. Možeš misliti. Ja i danas imam prazninu u svom životu, pa godine rata i odmah poslije rata nekako brišem u svom životnom vijeku. Koliko god želim da zaboravim sve ono što se dogodilo, mada me sve i svaki dan na nešto od tih događaja podsjeća. Ta sjećanja nisu lijepa. I gubici koji se događali, odnosno smrti mojih đaka, su me najviše pogađale. Pogotovo onih đaka koji su obećavali. Obećavali u onom velikom ljudskom smislu. Koji su se borili još od najranijih svojih dana za ono veliko ljudsko. Za nešto što je moglo usrećiti mnoge, ne samo njih. To me najviše boli. Nakon svih ovih godina, šta smo dobili? Ništa. Opet, evo, sjeli smo i družimo se. Znaš. Ako se treba živjeti u miru, onda se uvijek se živjeti može u miru, a u mržnji se ne može živjeti. Mržnja te samo više pojede i izjedete. Mi svi moramo prva stvar priznat, bio je rat, ba nismo više normalni, pa to je definicija. Ne može biti normalan. I hajmo sad malo da to riješimo na neki način. I hajmo malo početi. Hoćemo li u Evropu, hajmo. Je li to problem otići u Evropu? Jer mi smo Bosanci opasna nacija. Inteligentni, pametni, mi možemo izblefati po Evropi. Ali trebamo se dogovoriti. Svima koji su se želi vratiti, htjeli smo pomoći. Vjerujte da ima jako puno prepreka. Jako teško je ostvariti i povratak. Ako toliko prepreka imamo, ja ne vidim realno zaista nečiju volju, osim deklarativno. Zaista ja mogu slobodno izjaviti da na povratku ne radi niko. Ne radi. Dakle, govori, ali ne radi. Jer ipak je teško, znate, ja sam ovdje, kažete, ja sam u Hrvatskoj domovini, kao Hrvat. Nije meni svejedno. Moja je Bosna, moj je Varešav. Mi smo kao drvo koje je izvađeno iz korijena. A žive svate i oni pate za Hrvati. Nema našeg naroda, nemaš svata, sad vam kažem, ptico ti ne čuješ. Kako je to tužno, proći. I moja braća sad kad su išli za Merce i došli meni snimali rodno mjesto njive, naša polja, naša se bašće, kad vidiš. A mi ovdje venemo, svate, na tuđe mi svakako. Kako je to teško. Teško, u mene je majka umrla pa smo išli na sahranu i kad dođeš, pticu ti ne čuješ. Nema ništa, sve je pusto, svate kad idete kroz pustinju, ko da nikad nisi živio, jako sam odrastao. Tamo i mladost proveo i za 100 godina da odeš znaš tvoj rodni kraj. Ali ovako, sad vam kažem, patiš za svim. Mislim, teško je to objasniti. Imaš ljubav, uzimaš je, daješ bistru vodu kad si žedan, suzu kad se tužan kaješ. Tu nema šta da se doda, kad ne postoji sloboda. Kad ne postoji
god ikada govori ili smatra da je rat loše ili tako dalje, samo nek se zapita svaki dan poželjno, ali bar svaki tjedan što sam danas napravio da ne bude rata.